Dakle, u mnogim medijima je u posljednjih nekoliko godina bilo jako puno izvještaja, priča ljudi iz ove zemlje u kojima su svjedočili o zapravo zlostavljanju od strane razno raznih tih agencija za naplatu potraživanja takozvanih, ali i od kamatara koji su upravo na ovaj način, zato što ne postoji regulativa, uspjeli otkupiti te dugove i zapravo, s obzirom da nisu ni na koji način regulirani, nema nikakvog nadzora nad onime što rade, zlostavljali su naše građanke i građane. Isto tako smo vidjeli, evo kao što je kolegica Benčić rekla i kao što je cijela Hrvatska vidjela slučaj trgovkinje Rade koja je iskoristila upravo nedostatak nadzora da, otkupi dugove i time zapravo vidimo da je, nedostatak regulacije na ovom području zapravo omogućava pranje novca. Mi već dvije godine od vlade tražimo, otkako smo u ovome sazivu Sabora, korake konkretne da se zaštiti građanke i građane Hrvatske i da se spriječi pranje novca. To je jedna od naših najvažnijih politika, mi ćemo na njoj ustrajati. Još želim reći da smo tražili nedavno najsvježije podatke od Hrvatske narodne banke o broju i strukturi takvih prodanih dugovanja. Još uvijek nismo dobili odgovor, očekujemo ga ovih dana. I to je nešto na čemu ćemo ustrajati. Također, na europskoj razini, dakle, radi se već neko vrijeme na jednom obliku zaštite, to pratimo, u tome ćemo sudjelovati koliko možemo i podržavamo te napore, ali ono što je poruka danas je da mi ne moramo čekati europsku direktivu. Mi ju nismo morali čekati ni dvije godine koliko mi to već tražimo. U bilo kojem trenutku naša vlada imala je u svojoj moći da zaštiti ljude ove zemlje od predatora, od kamatara. Gledajte, tim ljudima je loš slučaj kada ih počne maltretirati nekakva agencija za naplatu potraživanja. Ali koliko ima slučajeva gdje su to bili ono kriminalci koji su ih gonili. Dakle, ne valja, nije dobro, ljudi su potpuno izloženi. Jedna takva agencija za naplatu potraživanja je manje regulirana od vaše kvartovske pekare. I to značajno manje. I to je ogroman problem koji vlada može riješiti jednim dijelom već danas. Hvala.